Vrijeme je da zovemo osnovnu školu Korenica, gdje bi u narednom periodu školu trebala posjetiti Anka Mrak-Taritaš, te predstaviti svoju ilustriranu slikovnicu Ne boj se mraka. Volite tvoja Anka. Dobar dan, škola, izvolite. Dobar dan, poštovanje, pri telefonu Gerhard Strudl Jabuka iz Ministarstva prosvjete. Ovako, imam jedno pitanje. Dobili smo, odnosno izabrali smo vašu školu u kojoj bi sredinom sljedeće godine jedno predavanje djeci do 4. razreda i predstavljanje svoje slikovnice održala gospođa Anka Mrak-Taritaš, koja je, kao što možete možda i znate, izdala slikovnicu Ne boj se mraka. Joj, kako to da ste nas izabrali? Izabrala je zbog vašu osnovnu školu gospođa Anka Mrak-Taritaš po preporuci svog dobrog prijatelja Darka Milinovića. Sigurno. Da, dobro, da, mislim, koje su obveze nas kao škole, o čem se radi, prvo bih... Pa gledajte, znači ovako, što si u tome da bi ona održala, znači, u nekakvoj dvorani, ako ima kakva dvorana ili neka velika učionica, tim razredima do 4. razreda predstavljena svoje knjige Ne boj se mraka. Gospođa Anka Mrak-Taritaš će biti odjevena u princezu. Ja sad ne znam je li vi meni to istina ili vi mene ili se vi šalite. A ne znam šta bi tu mogla biti šala. Ne znam, evo, nisam uopće čula da za tu knjigu da je izišla, nisam uopće čula. Ne, to je slikovnica, to je slikovnica gdje gospođa Anka Mrak-Taritaš odjevena u princezu. Da. Čita djevojčicama i dječacima. Ona je, to je ilustrirana slikovnica sa slikama, ipak smo stavili slike iz djetinjstva gospođa Anke Mrak-Taritaš. Znate da, da ipak djeca većinom na večer čitaju pa da nemaju noćne more. Da. Rekli ste ko ste vi, nisam uspjela zapisati. Ja sam Gerhard Strudl Jabuka. Da? I radite u? Ministarstvo prosvjete. Znači, ministarstvo je službeno odobrilo to. Da. Ono što vam još možemo u paketu ponuditi, što je na neki način dosta zanimljivo, to je da ako želite, može s njom doći gospođa Vesna Pusić, koja je izdala knjigu Pusi Pusi. To bi bilo predavanje za starije od 5. do 8. Dobro, razreda. Čućemo se, može. Čućemo se, može. Ovo Pusi Pusi vam se sviđa od Vesne Pusić? Sviđa, zašto ne, ali čućemo se još. Može, hvala vam gospođo. Može, doviđenja.